Pa evo, ovom prigodom htjeli bi uručiti laptop koji nadam se da će ti poslužiti dobro doći za u školovanju srednje škola. Koja škola je to pitanje? Nije. Nekako mali papir pažnje. Papir prehrambenih proizvoda. Inače, mogu se da dopuniti. Da, pa da. Ja mogu govoriti. Mi smo hrvatski branitelji iz Domovinskog rata Međimurske županije na području Gline, Petrinje i Siska smo do sada dostavili 25 tona prehrambenih proizvoda. Sad smo se u kući počeli sam član isto moto kluba, smo se pridružili i vama i evo znak pažnje vam mali paket prehrambenih proizvoda. Ako ste šta trebali, slobodno vas kontaktirate, tu smo na raspolaganju. Zahvalim svima od srca, evo i gospodinu Ivi, kojega ne poznajem jedan dan, nego godinama, iz onog vremena prošlosti, kad smo stvarali nešto za nas, za našu obitelj, za našu djecu, za njihove buduće potomke. Ali evo, za to cjelokupno vrijeme prošlosti imali smo pomoć, imali smo nadu, imali smo ljude dobro srca, kasni ponosa. Zadesilo nas je ono što nas zadesilo, opet kroz neko vrijeme. Moram reći, opet, iz početka, svi smo zajedno, danas imamo svoju djecu, imamo svoje obitelji koji bi morali na nekakav drugačiji način živjeti. Moramo opet, kao nakon 95. kao nakon oslobođenja, ali da nije vas svi zajedno, mi bismo jako, jako teško to sve mogli podnijeti, a kamoli sa nekim drugim, kako da kažem, elementima išli nešto raditi, tako ima viziju budućnosti. Zato, od sveg srca, svima vama hvala. I reći ću, došli to, pozdrav svima ljudima, dobrog srca, dobre duše, dobre volje i svega ostaloga. Ne samo na osnovu mene, moje obitelji, nego svakog onog čovjeka koji je pogođen. Pa, ma gdje, ko i kada bio. Hvala vam. Nešto reći, zahvalio bih se našem Orkanu koji nas je uputio ovdje k vama. I ako imam dobru informaciju, Petar, tebi je rođena danas. Pa evo, bravo! Zato, Stjepan ima 12 rođaka, pa mu je teško pratiti sve te rođendane. Hajde ljudi, dolaze u ime hrvatskog kluba Posavina i Salkoda, gdje su sa svojim prijateljima, Austrijancima prikupili neku novčanu pomoć koju ćemo mi podijeliti na pet obitelji, jedna je moja među njima.
mali ovaj, pomoćno. Koliko unutra ja nisam brojao, bravo. Gledaj, ovdje.